Sada govorimo o novoj vrsti meda ili dužine koja se zove el medul far'i ili sekundarni med ili još bolje rečeno neprirodna dužina. Ma ta'rifu el medul far'i, kako glasi definicija ove vrste meda? El medul far'i huwa meddun zaidun ala harakatayni bisabab ijtima'i harfi el meddi bi hamzin au sukun. El medul far'i ili ova neprirodna dužina je med koji je duži od dva haraketa, a nastaje zbog razloga spoja harfa medda ili harfa dužine sa hemzetom ili sukunom. Kao što iz definicije možemo primijetiti da postoje dvije vrste ili podvrste ovog medda. Pod broj 1, el meddu bi sebe bil hemz ili dužina koja nastaje zbog hemzeta. Wa huwa nau'an, i ona se dijeli na još dvije grupe. Pod broj 1, el meddu l-wajibul muttasil, dakle dužina koja je obavezna, vađib, muttasil i to spojena. I pod broj 2, el meddul džaizul munfasil, med ili dužina koja je dozvoljena i još plus rastavljena. Ove dvije dužine kod nas su više poznate kao el meddul muttasil i el meddul munfasil.